Druga tačka dnevnog reda, nacrt odluke o izmjenama i dopuna statuta opštine Šabac. Dobar dan, želim sve da vas pozdravim, potpredsjednici, potpredsjednici samog kabineta, uvaženi odbornici, predstavnici sredstava javnog informisanja. Želim da kažem da je ovaj predlog izmjene i dopune statuta zakonska kategorija, da se ovo mora uraditi, odnosno da se mora uskladiti statut sa zakonom. Imali smo određenih vakuma koji su upravo proizašli iz zakona, gdje je zakon rekao da će određene stvari biti urađene statutom, što znači osim usklađivanja statuta sa zakonom, neophodno je i da se određene stvari, odnosno način kako je to predviđeno, evo bit ću malo i konkretniji, uredi samim statutom. Znači, u trećem mjesecu 2012. godine dobili smo od Ministarstva uprave i lokalne samouprave da se po hitnom postupku priđe pripremi usklađivanja statuta u odnosu na ovaj zakon, predloženi zakon. Čak je i gospodin Čupelić učestvovao ispred Saveza opština i gradova u jednom radnom tijelu koje je ispred Saveza opština i gradova planiralo i pripremalo usklađivanje statuta lokalnih zajednica sa zakonom, gdje je Savez opština i gradova pokušao da servisira i da olakša taj postupak, imajući u vidu da se radi o pravnoj nomenklaturi, da su trebali korištati, da treba strogo se pridržavati onih odredaba koje poštuje vlada, odnosno koje je vlada propisala, tako da smo 13. 11. 2012. godine dobili još jedno pojašnjenje od Ministarstva uprave i lokalne samouprave u Vladi Republike Srpske na neka pitanja primjeni zakona o lokalne samouprave, zakona o statusu funkcionera jedinica lokalne samouprave i izbornog zakonodavstva Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, što znači da smo u obavezi da naš statut izmijenimo u sljedećem smislu. Znači, sam osnov za donošenje prijedloga za izmjenu i dopunu statuta je na osnovu člana 30 stav 1 alineja prva zakona o lokalnoj samoupravi, gdje je nadležnost za donošenje izmjenu i dopunu statuta u nadležnosti skupštine opštine. Znači, vi članom 35 je imate u materijalima kako i na kakav način, odnosno da to može podnijeti načelnik. U ovom slučaju smo imali obavezu ispred Ministarstva lokalne uprave i samouprave da se pripremi ove izmjene i dopune statuta. Imali smo mi kao načelnici opština, imajući u vidu da imamo tu mogućnost po zakonu, te smo i prišli izmjeni prijedlogu za izmjenu statuta. Razlog ga imate u materijalu. Znači, ono što je u ovom momentu veoma bitno, a to je broj članova savjeta mjesnih zajednica, vrijeme i rokovi izbora članova savjeta mjesnih zajednica, organ za raspisivanje izbora, vrijeme održavanja izbora, organi za provođenje izbora i potreban broj prisutnih građana na zboru građana za izbor savjeta mjesnih zajednica. Znači, pravni osnov također koji proizilazi iz zakona po referendumu i građanskoj inicijativi je propisao ko, kako i na kakav način može podnijeti prijedlog za raspisivanje općinskog referenduma. Ovo se prvenstveno odnosi na neke bitne stvari koje se tiču opštine, za određene krucijalna pitanja, za određene stavove koji mogu da prevazilaze određena opštinska normativna akta, odnosno za neke stvari koje ova skupština bude smatrala da su od opšteg interesa, gdje bi, bez obzira što ste vi delegati građana, ipak trebali ili očekujete ili tražite da svi građani opštine Šamac učestvuju u rješavanju određenog pitanja, znači to je ovaj referendumski dio. Znači, kako ide, to ste vidjeli, 10% birača, 3000 birača, 3000 opština, odnosno grada upisano više od 30.000 birača, ovo je samo prepisano iz zakona, mi ne ulazimo u ovu kategoriju. A do sada je bilo propisano da prijedlog može podnijeti način opštine, predsjednik skupštine, najmanje jedna trećina odbornika ili 7% birača od ukupnog broja glasača, zbog čega je potrebno izvršiti usklađivanje. Ostale odredbe vidjeli ste kako su navedene i planirane iz samog zakona i ovdje u ovom materijalu je navedeno da one ostaju usklađene, odnosno da onaj dio koji nije suprotan predloženim izmjenama i dopunama ovih zakona i koji moraju da budu uvršteni u statut opštine Šamac ne mijenjaju. Mislim da ste svi svjesni da se radi o jednoj zakonskoj kategoriji, da se radi o činjenici da ovakva usklađivanja radi sve jedinice lokalne samouprave, da je izborni zakon
lex specialis u odnosu na naš statut, da statut opštine mora sadržavati ove odredbe, prvenstveno kada je u pitanju vrijeme, način, broj i samo i obezbeđivanje sredstava za izbor savjeta u mjesnim zajednicama, a na drugoj strani, čak ako ima nekakvih oprečnih mišljenja, treba također da znamo da mandati članovima savjeta mjesnih zajednica svakako prestaje, što znači da mi ne pravimo ništa iz pola ili da nešto sjećemo što je već napravljeno, nego samo donosimo odluku koja je u skladu sa zakonom kako i na kakav način će budući biti birani savjeti mjesnih zajednica, kako će oni činiti ljudi i sve ono ovdje što je navedeno. Evo, stojim na raspolaganju za sva dodatna pitanja da razjasnimo prije nego što krene glasanje u ovoj tački dnevnog reda. Hvala vam. Hvala načelniku. Evo, izvolite, otvaram raspravu. Evo, gospodin Ževar. Gospodine načelniče, predsjedniče, potpredsjedniče, članovi kabineta i predstavnici medija. Klub odbornika HSSN-a i SDA ima prijedlog vezano za član 84, odnosno da zbor građana odluku izboru savjeta mjesne zajednice donosi ako izboru prisustvuje. Znači, mi predlažemo da se ova kvota smanji za 10. Za svakog od ovoga birača koji se ovdje nalazi. U mjesnoj zajednici koja ima 2000 registrovanih birača, najmanje 30 birača, mi predlažemo 20. Znači, od 1000 do 3000, umjesto 50-40, gdje je 75-65. Znači, praksa je pokazala da prilikom izbora birača je jako slab odziv uslijed nezainteresovanosti, apatije, slabog odaziva, tako da mi mislimo da bi se izbjeglo ponavljanje izbora, da bi se moglo ova kvota smanjiti. Inače, uporište se i zakon o lokalnoj samoupravi dozvoljava, znači u ovom slučaju da se broj smanji. Hvala. Ja bih samo rekao, kao što vidite u materijalu, znači ovo je nacrt koji će ići na javnu raspravu, a javna rasprava će se obaviti putem internet prezentacije i bit će izložena od 17.12. do 24.12. i onda će izmjene statuta biti na sljedećoj sjednici u formi prijedloga. Dobro, evo, samo jedno pojašnjenje, nama je zakon dao mogućnost da odredimo najmanji broj prisutnih i apsolutno nije sporno, problem bi bio da mi ograničavamo broj prisutnih. Znači, ovo čisto iz tehničkih razloga, ja se iskreno nadam da nećemo morati doći u situaciju da primjenjujemo ovaj prijedlog protiv koga, evo, ja lično nemam ništa protiv, pokazalo se da u pojedinim mjesnim zajednicama, pošto se ovdje radi o određenim kriterijima koji se odnose na do 1000 upisanih birača i tako dalje, nikakav problem nije da to ide, evo, možda za tih 10 građana koji imaju pravo glasa dole, ali samo ne bi taj broj trebali previše da smanjimo, da to onda ne izgubi svoju svrhu i cilj. Bez obzira što je nezainteresovan svi, da ne dođemo u situaciju da u mjesnoj zajednici Šamac ili ne znam negdje drugo, dođe, skupi se 20 ljudi i izaberu savjet. Neko će od vas reći pa šta, ako oni drugi neće da dođu i tako dalje. Ali evo, možda možemo razgovarati o ovom prijedlogu koji bi bio umanjenje za nekim ne znam koliko je procentu, ali evo, svi ćemo učestvovati u diskusiji, pa takav prijedlog koji budemo stavili na javnu raspravu putem internet prezentacije vidjet ćemo dijeluju li građanstvo ovo naše mišljenje o broju članova koji su neophodni za glasa. Dobro, hvala gospodine Draško. Gospodine načelnik, gospodine Draško Sinić. Poštovani predsjedniče, načelnik, danas kabineta, gospodine, ako mi imamo nekakve primjedbe, sugestija možda i svojih viđenja. Prvo, možda primjedba jeste, to je jedina primjedba na ovo što je možda trebalo ići na malo ranije donošenje ove odluke, čak negdje u 7. mjesecu. To je možda samo primjedba, s obzirom da stoji, kako bar pravnici kažu, 3 mjeseca nakon donošenja zakona, to je bilo, znači negdje u julu je to trebalo donijeti ili junu. No, to je potom. Odmah da se nadovežem na ovo pitanje koje je kolega pokrenuo, imamo sad sljedeći prijedlog koji je možda i kompromis za ovo o čemu je načelnik malo prije govorio. Naš prijedlog, znači klub odbornika Srpske demokratske stranke, bio bi da
Možda ubacimo još jednu kategoriju mjesnih zajednica koji imaju do 500 birača, da bude minimalno 20 prisutnih, tako da bismo omogućili ovo o čemu načelnik reče, znači da veće mjesne zajednice mogu birati predsjednika, bilo bi zaista nekorektno da u jednom Obudovcu ili Gornjoj Slatini bude 20 prisutnih birača pa da izaberu predsjednika savjeta mjesne zajednice. A apsurdno je možda očekivati da, ne znam, možda u novom naselju tamo, novo selo tamo, da tamo recimo bude 30, možda ne može, možda je manja mjesna zajednica. Tako da smatramo da ne bi bilo loše možda ubaciti još jednu tu kategoriju. Prvo, znači, u mjesnim zajednicama koje imaju do 500 birača, da bude minimalno 20 prisutnih građana na tim zborovima građana prilikom biranja predsjednika savjeta mjesne zajednice i samog savjeta. To je to. A sada, kada je u pitanju broj članova savjeta, mi nemamo tu nekakvih primjedbi, s obzirom da na samim sastancima savjeta mjesne zajednice budu tu još pozvani i naravno odbornici obavezno budu pozivani i još normalno iz raznih organizacija koje djeluju u toj mjesnoj zajednici, predsjednici fudbalskog kluba, kulturno-umjetničkog društva itd. itd. Tako da se to raspline i ne bude tu samo pet članova savjeta, nego bude tu. Tako da tu nemamo nekog primjera kada je u pitanju. Ja jedino molim kad završim načelnik, ako može malo meni, da budem iskren, malo nejasno, sama ta procedura sad izbora predsjednika savjeta mjesne zajednice, s obzirom da je na prošle, prije 4 godine, kada je to bilo išlo na ovaj način, znači zbor građana sazivo je predsjednik starog saziva i od tih prisutnih, znači predlagalo se ko će ulaziti u savjet. Onaj ko ima najviše glasova, on je momentalno imenovan za predsjednika savjeta mjesne zajednice, ovaj sljedeći koji je bio, on je bio zamjenik predsjednika. Sad čini se da ima neki jedan istočan načelnik malo možda pojasniti. I ovo ovdje sam primijetio nakon našeg kluba odbornika, to nije znači stav kluba odbornika, nego moj stav, sad malo znači tražim lično pojašnjenje. Kaže, skupština opštine dužna je da sve inicijative, sad prelazim na drugo, kada je u pitanju opoziv načelnika. Kaže, skupština opštine dužna je da na sve inicijative za opoziv načelnika opštine stavi na dnevni red. Dakle, a znamo tamo da može opoziv načelnika pokrenuti mogu birači, znači najmanje 10% koliko. Pa mi sad to malo nelogično ako 10% građana, odnosno birača, pokreni inicijativu za smjenu načelnika, da skupština donosi odluku o tome. Znači, da li, to je jedino znači objašnjenje i ovo u vezi koju treba daš. Hvala. Evo, ako dvije stvari, mislim, bez obzira, evo što sam rekao, da se složimo u nekakvom dijelu, kad je broj građana koji trebaju da biraju savjet, da ne znam koliko ste upoznati, biranje članova savjeta mjesne zajednice neće apsolutno ići kao što je to do sada bilo. Republička izborna komisija će nam propisati kako i na kakav način. Općinska izborna komisija je dužna da obezbijedi biračke spiskove po mjesnim zajednicama i upravo iz tih razloga ćemo jedino imati, ajde da kažem, tehničke probleme tamo gdje smo imali da na jednom biračkom mjestu do sada po biračkim spiskovima koje je imala Općinska izborna komisija glasaju građani iz dvije mjesne zajednice. Znači, Republička izborna komisija će tačno propisati kako i na kakav način. Nama je rečeno da će ti izbori ići nekako kao kopija lokalnih izbora, u smislu da će glasanje biti tajno, da će biti u kutije itd. Što znači da očekujemo sigurno jedan veći broj građana koji će izaći nego kad je to do sada bilo da se, ne znam, skupi na večer na osnovu odluke oko zbora građana. Druga stvar, ovo će biti publikovano sa dosta više medijopiteta, znači na sva moguća zvona, tako da je ovo maltene još jedni mali izbori posle ovih lokalnih izbora. Mislim da neće biti problema oko ove kvote, ali evo složit ću se da nakon rasprave koja bude preko interneta možda zauzme ovdje konačan stav. Imamo jedan predlog, imamo drugi predlog, ja nemam apsolutno ništa protiv nijednog od ovih predloga iz razloga što mi samo pričamo o nekakvom minimumu ljudi da se ne bi ponavljali izbori, ali ako dođemo do ponavljanja izbora, to onda opet zakonska kategorija i u ovoj varijanti. A kad je u pitanju gospodine Simić, opoziv načelnika, radi se o proceduri, znači pričamo o inicijativi. Inicijativu može da pokrene 10% odbornika,
može da pokrene ne znam koliko posto građana i tako dalje. Znači radi se samo o inicijativi. Tu inicijativu može da pokrene 60% građana, ali vama je zakon dao to ovlaštenje da budete skupština, da imate upravo to ovlaštenje da vi odlučujete o nečoj inicijativi. Tako da evo i to nije do mene, da je do mene može biti drugačije malo napraviti. Evo, nije da samo Dževad, izvinjavam se. Ako sam dobro razumio gospodina Simića, da napravimo jedan kompromis, da uzmemo na primjer da je do 500 birača da bude 20, da do 1000 ostane 30, a da ovih se smanje za 10 da bude 40 i 65. Pa da bude kompromis između jednog i drugog prijedloga. I onda vidjet ćemo što će. Da izvolite, Vade. Vezano za inicijativu i odluku referenduma, odnosno na opozicioni načelnik. Vjerovatno se tu predlagač zakona razmišlja o tome, ako je načelnik iz jedne opcije, ne mora skupština biti iz druge, ona može donijeti odluku da se ide na referendum. To je to dužnost. I zato je to vjerovatno doneseno tako. A na kraju krajeva, nakon loša rečeno birača će da napraviti referendum i odlučiti da se samo tako. Ipak to se reda ovaj, koja stavlja značno mora biti iz iste opcije. Da, trenutno jesu ovako možda ovdje se to. Pa to je samo ono tvoje radi, a nama to neće trebati. Pa zazvali što ćemo. Izvolite dalje. Tu znam, za to je znam. Izvolite. Evo, gospodin Đure Marović. Ja vas te pozdravljam. Ovo je vrlo prihvatljiv ovaj prijedlog i od strane SDS-a vezano za ovaj minimum broja. Cilj naime je da ne ponavljamo izbore po mjesnim zajednicama. Ovaj minimum, za mene bi bilo dobro da i 10 ljudi bude minimum, ako dođe 100, to je sigurno pozitiva. Ovaj, ali znamo, mi provodili smo izbore i znamo da u pojedinim mjesnim zajednicama dođe 15 ljudi, pa ponoviš pa dođe 12. Pa šta ćemo onda, hoćemo ponavljati u nedogled. Znači, bolje da nam ostane kvota da možemo sprovesti izbore. A na nama je, s obzirom da se bavimo ovim čim se bavimo, da obezbijedimo što više prisustva građana. I vjerovatno će na tom raditi sve političke partije i predlagati svoje ljude i kandidate. I vjerovatno će lobirati da tim zborovima građana prisustuje što veći broj ljudi. To je naša donekle i obaveza s obzirom da radimo što radimo. Za nas je ovo prihvatljivo i mi ćemo podržati ovu. Da li se još neko javlja za riječ? Nekite javi, evo gospodin Miličević. Ja sam podržao ovaj kompromisni prijedlog, onda bi morao mijenjati član 83, jel tako? Pa bi morao dodati broj članova za savjete mjesnih zajednica koji je do 500, onda bi morao da imamo 3 člana, jel? Ili da idemo 5 pa da povećamo ova zakon. Neka ide onda 5. Jer on je vezan za ovaj da se izvešća jedna člana. I samo jedno što način ima... Ne, ostaje 5 članova. Znači da ostaje 5 i za 500 i za 1000. Zakonska kategorija je ovo što smo dali u prijedlogu. Dakle, taj broj članova se ne može mijenjati. Načelnik je malo prije rekao, to je riječ o takvom uputstvu koji će izdati centralna izbora, komisija za sprovođenje izbora. Republička izbora. To znači da u suštini će malo se animirati veći broj ljudi da izađe, što bi mi bilo. Da, više dođe da će kubrati. Da, hvala ništa sam. Ako ništa, ja da vidimo sa zakonom da se utvrđuje nacrt odluke o izmjenama i dopunama statuta opštine sa ovim prijedlozima. Znači sad kad bude ovaj nacrt na javnoj internet prezentaciji da bude izmijenjen ovdje, u članu 84, da bude do mjesnoj zajednici koja ima do 500 registrovanih birača najmanje 20. U mjesnoj zajednici koja ima do 1000 registrovanih birača najmanje 30. U mjesnoj zajednici koja ima od 1000 do 3000 registrovanih birača da bude najmanje 40. U mjesnoj zajednici koja ima preko 3000 registrovanih birača najmanje 65. Da u zaključku stoji da će
u periodu od 17.12. do 24.12. biti javna internet prezentacija. Dobro. Niko više od odbornika ne javlja za riječ. Molimo da se spremite sad za glasanje sa ovim izmjenama koje sam pročitao i sa ovakvim zaključcima. Spremite se za glasanje. Glasaj. Odbornika glasalo je za, nijedan odbornik nije bio uzdržan, nijedan odbornik nije bio protiv.